Cijeli septembar u Lukavcu je dinamičan. Najmanje su dva razloga za to. Oni su obilježavanje Dana općine i održavanje 19. sajamske manifestacije turizma i ekologije List Lukavac. Aktivnosti na obilježavanju Dana općine, koji je zvanično 18. septembra, već su u toku i odvijaće se do 28. septembra. Općinski načelnik ocjenjuje da je cijela ova godina Lukavcu protekla u znaku dobre saradnje građana i lokalne vlasti. Općina je i suorganizator sajma koji će se održati od 16. do 18. septembra. Sajamski dani su obuhvaćeni nizom kulturnih i drugih događaja sportskih koji se već odvijaju po kalendaru još od protekle sedmice. I večeras i sutra imamo neke koncerte u gradu na otvorenom. Interes građana je značajan i pored pandemije, korone, mislim da je lijepo da se u ovakvom našem gradu organizujemo i da uspijemo ponuditi ovaj vid sadržaja. Do sada sve potiče jako dobro, timovi koji rade obavljaju odličan posao. Mi se nadamo da će nas i vrijeme poslužiti i da ćemo eto biti svjedoci još jedne reprezentativne manifestacije i kada je u pitanju sajam i kad su u pitanju ovi memorialni dani koji se tiču dana oslobađanja naše općine. Sutra će se općinsko vijeće na redovnoj sjednici izjasniti o imenima dobitnika općinskih priznanja koje će biti dodijeljena na svečanoj sjednici općinskog vijeća. Na rođendan općine biće planirana je u 11 sati svečana akademija, na nju će biti upravo dodijeljena ta općinska priznanja od povelje do plaketi. Ono što slijedi prije toga jeste u 9:30 polaganje cvijeća na spomen kosturnici u parku Macan Mariju, 10 sati na centralnom obilježu ispred opštine i u 10:30, dakle, na spomen obilježu žrtvama genocida Srebrenici. U 11 sati svečana akademija planirana je na platovu ispred Doma kulture. Organizacioni odbor za održavanje sajma pripremio je 20.000 metara kvadratnih zatvorenog i isto toliko otvorenog sajamskog prostora. Negdje preko 80 štandova je pripremljeno, što je za određeni dio više u odnosu na prošlu godinu, kada je bilo predviđeno 60 sajamskih ovih štandova. Najavili svoje prisustvo i gosti iz turističkih zajednica gradova susjedne nam Hrvatske, Srbije, potom Crne Gore. Među brojnim sajamskim aktivnostima organizatori ističu Festival hrane i pića, seminar za profesionalne kuhare, promociju ruralnog turizma, biciklijadu te izbor za Miss Bosne i Hercegovine za Miss Svijeta 2021. godine.